Posljednji dan nastave rijeka maturanata preplavila Korzo. Uz brašno, baklje, zviždaljke i pištolje na vodu, bučno i dojmljivo proslavili su završetak srednje škole. Vlasnici kafića su ogorčeni, dok će vlasnici restorana novim setom mjera moći posluživati goste unutra, oni su za tu opciju zakinuti. Na Učki je otvoren jedan od najmodernijih vizitor centara u Hrvatskoj, centar za posjetitelje Poklon. U tijeku su radovi na budućoj zgradi Gradske knjižnice Rijeka u kompleksu Benčić, sve bi trebalo biti gotovo u travnju iduće godine. Vrijeme sutra pretežno sunčano, mjestimice uz dnevni razvoj oblaka. Maturanti su danas vladali Korzom. Standardno najglasniji uz pjesmu i obavijeni dimnom zavjesom, zbog koje se u jednom trenutku oglasio i protupožarni alarm na zgradi gradske uprave, od školskih su se dana oprostili i maturanti pomorske škole. Kako je biti cura u pomorskoj školi? Pa, zanimljivo, da. Ima dosta dečki, ali to nije nikakav problem. Ali najveće muško su zapravo cura. Da, da. Ni euforični maturanti ostalih škola nisu izbjegavali objektive kamera. Dapače. Pozdrav za ministra! Iz medicinske škole u Rijeci. Ova godina nam je bila super. Prošli smo ju i bolje nego što smo planirali jer smo peti razred, samo mi. Uglavnom, bilo nam je super, jako zabavno, poučno. Nismo mogli sve odraditi kao što smo trebali, ali uspjeli smo ovo dovesti kraju i sad idemo piti! Prometna škola Rijeka. Kako se osjećate danas? Odlično. Moram voziti pa ne moram piti, pa malo lošije, ali bit će bolje. Žalosni smo, brzo je prošlo, ali eto, nadamo se da ćemo se nekad opet svi skupiti. Neće nam faliti škola, falit će nam samo društvo i to je to. Prekriveni brašnom i mokri do kože, maturanti su i ove godine natpisima na šarenim majicama ponosno isticali pripadnost školi, a pri čemu kreativnosti, mašte i humora nije nedostajalo. Mama, živa sam! Mnogi su se maturanti požalili na posljednju godinu nastave, a koja im se, zahvaljujući epidemiološkim uvjetima, nije ni najmanje svidjela. Loše! Katastrofa! Katastrofa! Kakav je osjećaj sad kad se to završi? Hvala Bogu! Bilo je težo, su profesori nisu da ispravljamo i onda sad na produžnu idemo radi njih, ne možemo upisati fakultet. Tužno malo, zato što smo se trebali puno više družiti i eto, malo nam je žao sad, ali dobro. Pa pomogla je jako puno, ali neki profesori su bili fair, neki nisu, baš radi tog online. Bilo bi puno bolje da smo svi bili u školi zajedno, ali evo to je nam je zadnja godina i bio je otkazano dosta toga, maturanti trebaju proživjeti. Ali Norijada je na sreću opstala. Nakon fešte u gradu, maturanti u planu imaju nastavak druženja, i to u vlastitom aranžmanu. U Crikvenicu. Idemo, znajmili smo jednu kuću. Ovoga, mi koji vozimo, mi ne pijemo, tako da pazimo na ove dečke iz razreda i tako. Uživam malo tu po gradu, onda kasne neko putovanje, idemo, čao. Idemo u Drama i tri dana i onda neko na faks, neko raditi, to je to. Klupe više ne moraju grijati, barem ne one srednjoškolske. Pa fakultet, pomorski. Radit, posao i kozmetičarke buduće. Prometni fakultet. Ja ću u vatrogasnu školu. Iako zakinuti za maturalna putovanja i zabave, ova je generacija maturanata slavljem zaključila svoje četverogodišnje druženje i s optimizmom kreću u nove životne pothvate. Poželimo im sreću. Novim setom popuštanja mjera koji bi na snagu trebao stupiti koji dan prije 1. lipnja, vlasnici kafića nisu zadovoljni. Naime, on podrazumijeva otvaranje zatvorenih dijelova restorana, ali ne i kafića. Smatram da je to vrlo diskriminirajuća odluka, zato što restorani, to su sve naše kolege i mislim da je to smiješno da se to razdvaja. Identični su zatvoreni prostori i kod nas i kod njih. Ja također smatram, kao i većina ugostitelja, da to nije u redu i da se ne bi trebala raditi razlika unutarnjih prostora između restorana i objekata, kafe barova.
Već pola godine vlasnicima kafića je promet manji, jer od kad im je dozvoljen rad, goste mogu posluživati isključivo na terasama. Stvarno, ko da se stožer dogovara sa vremenom, tako je ispadalo. Svaki put kada je bilo zatvaranje i lockdown, je sunce pržilo sve u 16, ali čim bi mi otvorili, onda bi krenulo kišna vremena. To je veliki pad, 70% i više. Ovisni smo o vremenu, ovisni smo o gostima koji ne izlaze po tom lošem vremenu i padovi su veliki, gospodarstvo je dovoljno u krizi. I zato vlasnici kafića žele da se i njima omogući rad u zatvorenom prostoru, jer od početka korona krize su na mukama. Sigurno, kad mjere pomoći prestanu, ja mislim da će se još jedno 30% lokala sigurno zatvoriti. Sad je već zatvoreno jedno 15-20%. Imamo nedostatak i odlazak velikih brojeva naših zaposlenika na druge djelatnosti, prekvalifikacije iz razloga što su bili zakinuti za minuse, nedobivanje kredita. To su mladi ljudi kojima je to bila egzistencija. Novi set popuštanja mjera podrazumijeva i povećanje broja ljudi na okupljanjima sa 25 na 100, te produženje rada ugostiteljskih objekata sa 22 na 23 sata. U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije tijekom jučerašnjeg dana laboratorijski je obrađeno 755 uzoraka briseva, od kojih je 45 ili 6% COVID pozitivno. Ozdravilo je 70 osoba, pa se broj aktivnih slučajeva COVID-19 bolesti na području županije smanjio na 602. Prema podacima Ureda ravnateljstva KBC-a, broj hospitaliziranih COVID pacijenata danas je 43, od kojih je 5 na respiratoru. Tijekom jučerašnjeg dana je nažalost preminula jedna osoba od COVID-19 bolesti. Udio hospitaliziranih osoba unutar ukupnog broja aktivnih slučajeva je stabilan i sličan istoimenim udjelima koje bilježimo tijekom proteklog tjedna, te iznosi 7,1%. Centar za posjetitelje Poklona Učki otvorio je vrata posjetiteljima. Izgrađen je u sklopu projekta Učka 360 stupnjeva, kojeg je javna ustanova Park prirode Učka s partnerima općinom Kršan i udrugom Biom provodila posljednje 3 godine. Objekt je zamišljen kao višenamjenski. Osim uredskih prostora za sam rad naše ustanove, naših djelatnika, tu je kafe bar, suvenirnica, prijemni hol, velika dvorana za edukaciju, za rad sa djecom, velika konferencijska dvorana i ono što je bit, u stvari srce samog centra, to je stalni muzejski postav. Koji govori o kulturnoj i prirodnoj baštini ovog područja. Mi smo željeli predstaviti sve bitne karakteristike Parka prirode Učka. Dakle, bitne karakteristike Učke i Čičarije, dvije planine koje se nalaze u parku. Prostor je podijeljen po segmentima i na svakom od njih je predstavljena po jedna tema vezana bilo uz podzemlje, bilo uz prirodnu baštinu, kulturnu baštinu, biljni i životinjski svijet itd. Mi smo u kojem dijelu sada trenutno? Trenutno se nalazimo u podzemlju. Postav je vrlo interaktivan te interesantan svim dobnim skupinama, poput interaktivne mape s reljefom prikazom Učke. Imamo uzdizanje same planine na ovoj 3D maketi koja je zapravo jedinstvena u cijeloj Hrvatskoj. Sad točno možemo vidjeti kako nam izgleda naša planina. Tako je, znači točno je obuhvaćen reljef Učke i Čičarije, s tim da su vam na projekciji određeni lokaliteti koji su vam za temu koju ste odabrali bitni. Ukupna vrijednost projekta Učka 360 stupnjeva je 50 milijuna kuna, a sufinanciranje EU sredstvima i to s 33 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz Europskog fonda za regionalni razvoj i 3 milijuna i 400 tisuća kuna iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, to uz pomoć Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Spajanje naše kulturne, povijesne, prirodne baštine u sadržaj koji će biti dobar, koji će u konačnici privući i mnoge druge. Cijeli objekt sa svim elementima i svim svojim sastavnicama je oko 50 milijuna kuna, a ovaj objekt sa opremom je koštao oko 26 milijuna kuna.
Prvi posjetitelji oduševljeni su. Ono što sa ponosom mogu reći da je ovaj visitor centar zaista na jednoj svjetskoj razini i za sve naše goste, sve one koji budu dolazili ne samo u Opatiju i Opatijsku rivijeru, nego i na Kvarner i na Istru, bit će ovo jedno osvježenje, jedna nova turistička ponuda. Puno sam visitor centra pogledala i posjetila i u Europi i vani i mogu zaista reći da je ovo za jednoj svjetskoj razini i možemo svi skupa biti ponosni da je Učka dobila ovakvu jednu zgradu. Često se je postavljalo pitanje što je s ukinutim autobusnim prijevozom od Opatije do Učke. Imamo dobre vijesti iz grada Opatije. Bilo je pitanje prijevoza, evo uspjeli smo se dogovoriti sa jednim prijevoznikom, tako da evo od vjerojatno sljedeće nedjelje ide redovito nedjeljom i blagdanima prijevoz. Kroz projekat Učka 360 stupnjeva uz otvaranje centra za posjetitelje Poklon realizirano je još 4 objekta. 3 volontersko-informacijska centra u Rovozni, Podmaju i Lovranskoj Dragi, te interpretacijski centar u Šušnjevici. Radovi na budućoj zgradi gradske knjižnice Rijeka u kompleksu Benčić u punom su jeku. Zadnje 2 mjeseca knjižnica je počela rasti intenzivnom brzinom, zapravo nulta etaža i pola prve su riješene i ako nastavimo takvom dinamikom negdje krajem kolovoza će zapravo kuća biti ne pod krovom, ali pod onom zadnjom završnom pločom. Sve bi trebalo biti gotovo u 4. mjesecu iduće godine. Tada će gradska knjižnica Rijeka otvoriti svoja vrata na novoj adresi. Pitanje je što će to značiti našim korisnicima. Ja uistinu mislim da će oni, zahvaljujući ovom jednom novom prostoru, jednoj infrastrukturi koja će moći omogućiti uistinu da knjižnica postane dnevni boravak grada. Buduća gradska knjižnica imaće suteren, prizemlje i 3 etaže. Sa ove donje strane će biti glavni ulaz, a iza mene je sporedni. Kroz kuću će se prolaziti tako da je prizemlje neka vrsta dnevnog boravka knjižnice. I iz njega onda stepenicama idemo prema gore, a u nožnici će biti i lift. Ova zgrada je nakon Muzeja moderne i suvremene umjetnosti, Muzeja grada i Dječje kuće 4. objekt koji se u bivšem industrijskom kompleksu preoblikuje u kulturnu namjenu i postaje dio novog riječkog kvarta kulture. To je jedan dio grada koji je na neki način bio pomalo zapušten kao rezultat napuštanja industrijske priče iz ovog dijela, će ponovo zasijati u jednom novom svjetlu, u svjetlu kulture, kreativnosti, mladih i naravno brojnih posjetitelja i turista. Obnova ove zgrade je uz dječju kuću dio projekta revitalizacija kompleksa Benčić, Cigleni i te objekt. Ukupna vrijednost je nešto više od 162 milijuna kuna, od čega su više od 68 milijuna kuna bespovratna europska sredstva, te još 10 milijuna kuna osigurano bespovratnim sredstvima od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Metro je evropski projekt u koji su uz ostale inozemne partnere uključeni Pomorski i tehnički fakultet u Rijeci. Osnovni cilj projekta je poboljšanje održivosti okoliša u području pomorskog prijevoza, naročito trajektne plovidbe na području sjevernog Jadrana. Mi smo kao partner, ajmo tako reći, voditelj ili zaduženi za radne pakete 4 i 5, znači koji se odnose, radni paket 4 odnosi se na punionice za buduće hibridne i električne trajekte, dakle sustave punjenja, a radni paket 5 znači odnosi se na rute, prijedlog osmišljavanje novih ruta. Jedna od testnih trajektnih linija koju je obuhvatilo istraživanje je linija Brestova-Porozina. Istraživanje je pri kraju, čekaju se samo hibridni trajekti. U Hrvatskoj za sada još nema takvih brodova, međutim ja smatram da će se to vrlo brzo promijeniti jer je u Europskoj uniji jedan vrlo jak trend, znači uvođenja takvih plovnih objekata, znači u flote trajektnih operatera. Na Tehničkom fakultetu provode se aktivnosti vezane uz projekte brodova, dovedeni do te faze da se po njima može graditi novi hibridni trajekt. Je li vam se netko javio iz brodogradilišta Hrvatskih ili netko zainteresiran za gradnju takvih brodova?
Pa u samim našim brodogradilištima kroz povijest postoje već i razvijeni neki slični projekti. Jadrolina je razvijala nešto slično, ali u ovom trenutku to ovisi o njihovim politikama, ili kad će njima nešto biti interesantno ili ne. U svakom slučaju projekt ima dobru osnovu da se na tome može i konkretan brod kasnije napraviti. Zahvaljujući projektu Metro, student Tehničkog fakulteta Darin Majnarić dobio je svoj prvi posao. Ono čime se ja bavim je specifično struktura oba trajekta, znači double-ended ferija i ropax broda. I mi smo u toj strukturi gledali kako se u brodovima primjenjuju nove tehnologije, znači pogona baterije i tako. Samim tim smo mi gledali kako strukturu prilagoditi tim novim tehnologijama, novoj opremi unutra. Projekt traje do kraja godine, a njegov krajnji rezultat trebala bi biti poboljšanja kvaliteta, sigurnost i ekološka održivost pomorskog prijevoza za turističke namjene na sjevernom Jadranu. Tri SDP-ove načelnice izabrane u prvom izbornom krugu, Ivana Cvitan Polić, Željka Šarčević-Grgić i Mirela Ahmetović, saborska zastupnica Sanja Udović i eurozastupnica SDP-a Romana Jerković, dale su danas podršku SDP-ovom kandidatu za primorsko-goranskog župana Zlatku Komadini. Pozvale su građane da i oni daju podršku Komadini za njegov šesti mandat. Ne postoji kutak ove županije gdje županija i župan Zlatko Komadina nisu omogućili rast kvalitete života i mi slobodno možemo reći da je nama standard, odnosno nadstandard, postao standard. Ono što bih ja rekla jest da je Primorsko-goranska županija županija po mjeri čovjeka. Što znači županija po mjeri čovjeka? Županija koja se podjednako brine i o svojim najmlađim i o najstarijim građanima. Znači, što se tiče najmlađih građana, možemo reći da je Primorsko-goranska županija prva županija koja je stekla status prijatelja djece. Ono po čemu ćemo zauvijek biti zahvalni našem Zlatku je definitivno Platak. Njegova inicijativa da županija uđe sa ulaganjima u Platak je rezultirala time da danas, nakon 10 godina ove dobre priče, imamo preko 70 milijuna kuna uloženih u naš Platak. Danas do Platka dođete sa gotovo u potpunosti obnovljenom i proširenom cestom, na divan uređeni parking. Dolazite do novog akumulacijskog jezera, još mu nismo dali ima, ali Zlatko, sjećam se da smo to ostali dužni. Sanja Udović govorila je o europskim projektima na području županije, ističe kako je Primorsko-goranska županija prva po mnogo čemu u Hrvatskoj, tako je i pionir po povlačenju europskih sredstava. Romana Jerković pozvala je birače da svoj glas 30. svibnja daju Zlatku Komadini, jer je on garancija stabilnosti i napretka održive i pametne županije. Završena je prva faza europskog projekta od prevencije do zdravlja, koju su s ciljem promicanja zdravih navika posljednjih 18 mjeseci zajednički provodili općine Viškovo i Lopar. U prvoj fazi pod nazivom Postanite i ostanite nepušač, educirani su građani starije dobi. Pa smo tako za prvi tjedan zdravlja koji smo uspješno organizirali uživo početkom rujna prošle godine angažirali stručnjake iz specijalne bolnice Mediko koji su održali znači zdravstveno-edukativne seminare, a na raspolaganju za savjet tijekom dva dana bio je i pulmolog. Održana je i radionica emotivne higijene te zdravog načina života. Radionica je bila dobro posjećena, a posjetioci su naučili i isprobali dvije praktične vježbe, znači za tijelo i um. Također smo u suradnji sa udrugom likovnih amatera Braća Baštijan održali jednu kreativnu radionicu za osobe starije od 54 godine i jednu radionicu vezanu za crtanje fraktala. Realizirane su i brojne sportsko-rekreacijske aktivnosti. Kroz organizaciju grupnog vježbanja i nordijskog hodanja. Važno je napomenuti da je grupno vježbanje vodio Riz Dance Fitness Ivone Brnelić kroz program Dance Body, a dvosatno nordijsko hodanje vodilo je Društvo za istraživanje i potporu. Pozornost je posvećena i najmlađima. Jedan lijep zapravo rezultat ovog projekta je što smo u suradnji sa Crvenim križom Rijeka uspjeli realizirati i video materijal pod nazivom Bolnica za medvjediće. Naime, tu smo se bavili onim najmlađima kako bismo zapravo otklonili njihov strah od bolnice, odnosno posjeta liječniku. Uskoro započinje i druga faza projekta koja će biti posvećena prevenciji bolesti mišićno-koštanog sustava.
Na postamentima na Korzu ispred zgrade grada Rijeke može se pogledati izložba Projekt Revival. Kao projekt prekogranične suradnje Italija-Hrvatska, projekt se naziva Revival jer je usmjeren na bavljenje, na istraživanje dijelova naših, dakle, italijanskih i hrvatskih gradova u kojima se nalaze ono što je bila poanta projekta, do sada zapušteni ili zanemareni dijelovi baštine. Rijeka je u njemu prepoznala vojne građevine. Fortifikacijsko graditeljstvo koje se u Rijeci razvijalo između dva rata i isto tako za vrijeme kratkotrajne italijanske okupacije od 1941. do 1943. godine. Međutim, u ovoj izložbi su zastupljeni primjeri te zaboravljene baštine koje su nominirali u projekat svi sudionici. Izložba prikazuje građevine, vojne utvrde i bunkere koji imaju značajnu arhitektonsku i povijesnu važnost te predstavljaju izvanredne primjere industrijske arheologije, racionalističke i modernističke arhitekture, no stoje zapušteni. Dokumentiranje baštine je provedeno dosta opsežno, tako da smo dobili jednu bazu podataka o toj baštini, što se grada Rijeke tiče o pojedinim objektima na Apskom bedemu, Valo Alpino, što se naravno drugih gradova tiče, oni su svaki obradili svoje primjerke kojima se žele dalje baviti. Ukupna vrijednost projekta iznosi 1.800.000 eura, od kojih bespovratna sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj iznose 136.000 eura, a preostala sredstva osiguravaju partneri projekta. Gradu Rijeci je na raspolaganju negdje oko 180.000 eura za realizaciju ovoga projekta o kojem je detaljnije govorio pročelnik Škunca i od tog iznosa 85% sredstava osigurano je iz EU fondova. Želja je pripremiti za građanstvo za razgledavanje objekt Katarina B. Između dva rata, naravno, intenzivirala se gradnja podzemnih fortifikacijskih objekata i u tom kontekstu najreprezentativniji dio je naravno na Katarini. No ja ću podsjetiti da smo još 2017. u mjesecu svibnju stavili u funkciju i tunel u samom središtu grada od katedrale Svetog Vida do talijanske škole, koji je izazvao veliki interes kod građana. Revitalizacija i ponovna upotreba izgubljene baštine u Jadranskom krajoliku naziv je projekta koji će, nadamo se, neke zapuštene građevine staviti u funkciju turizma i kulture.